Grad Umag, koji je 2018. godine bio europski grad sporta, i dalje opravdava tu titulu. Naime, proteklih je dana bio domaćin međunarodnog turnira nogometa na pijesku Stella Maris Kupa, na kojem je prvi puta službeno nastupila hrvatska reprezentacija. Uz reprezentaciju Hrvatske predstavile su se i izabrane selekcije Francuske, Italije i Slovenije. Francuzi su pobjedom nad Italijom osvojili kup, a Hrvatska je odnijela broncu. Za Hrvatsku su nastupili Enis Šabanović, Ivan Jugovac, Filip Prodan, Tomislav Ribić, Andreja Manić, Aleks Serafin i Emanuel Melon. Ovaj je sport veoma atraktivan za publiku, obzirom da se zbog pjeska najčešće zabijaju akrobatski golovi. Evo, igra se sa 5 igrača, to je biti 4 igrača i golman. Ima 3 poluvremena po 12 minuta, leteće su zamjene, znači na spisku može biti 12 igrača. Dodir loptom golman može primiti 2 puta, loptom u ruke, nakon toga mora samo nogom. Većinom je to atraktivni nogomet, lopta mora biti u zraku, škarice, u kontaktu kad igrač diže loptu u zrak, znači ne smiješ ga dirati jer on radi akrobaciju, znači onda je slobodni udarac ili kazneni udarac u kojem prostoru se nalazi. Ovaj događaj odvijao se uz organizacijsku i tehničku podršku Hrvatskog nogometnog saveza, a zapravo je nastavak nogometnih zbivanja na pjesku u Umagu koji su započeli još 2013. godine turnirom pod okriljem FIFA. Moram reći da je Umag kolijevka nogometa na pjesku. Prvi FIFA-in turnir, prvo službeno prvenstvo Hrvatske i prvi put hrvatska reprezentacija nastupa. Hvala Umagu, grazie Umag. Vrlo smo ponosni mi, grad Umag, što smo bili europski grad sporta 2018. godine, gdje konstantno ulažemo u sport, u mlade, u infrastrukturu, da ćemo uvijek ostati vezani za nogomet na pjesku kao ostale sport, jer tu ipak, kao što je rekao Gospodin Đukanović, prvi turnir se održao, prvo kolo nogometnog prvenstva Hrvatske i reprezentacija Hrvatske prvi put nastupala. Tako da se nadamo da je to jedan početak, jedan nastavak, je nešto što će postati jedna tradicija i što će se dešavati i dalje na prostoru grada Umaga. Dodajmo još kako je u sklopu prve HNLP 6 hrvatskih klubova odigralo i 2 prvenstvena kola u borbi za naslov prvaka Hrvatske, kao uvertira u reprezentativne dvoboje međunarodnog Stella Maris Kupa, što je svakako bio i dodatni razlog uz atraktivnost i dinamičnost ovog sporta za posjet u Umaškom centru.